Tvrdoglav kao magarac. Tako su govorile naše bake, a njihove bake još i prije njih. Stoljećima je ova životinja bila sinonim za glupost i tupost u gotovo svakom jeziku svijeta. Mislimo da poznajemo magarca. Hranimo ga mrkvom, smijemo se njegovu njakanju. Crtamo ga u dječjim slikovnicama kao tvrdoglavog tupana koji vječno stoji na mjestu dok svi drugi trče. Glup, lijen, tvrdoglav. Evo 3 riječi koje su se zalijepile za ovu životinju na tisućljeća. I svaka je od njih laž. Danas ćemo razotkriti tko je magarac zapravo. Ne lik iz bajke, ne crtana karikatura. Pravi magarac. Živo biće koje vas pamti i 25 godina nakon posljednjeg susreta, koji čuje zvuk s udaljenosti od 5 km, koje tuguje kad izgubi prijatelja, tuguje toliko snažno da može oboljeti i umrijeti od žalosti. Biće koje samostalno štiti stado ovaca od predatora, koje u pustinji pronalazi vodu ondje gdje ni geolog ne bi našao. I koje je tisućećima bilo tihi pokretač ljudske civilizacije od starog Egipta do današnje Etiopije. Ostanite do kraja, na pola videa čeka vas nešto što će posve preokrenuti vašu predodžbu o ovoj životinji i vrlo je moguće da ćete nakon toga na poznate stvari gledati potpuno drukčije. Krećemo. Podrijetlo i tijelo prilagođeno pustinji počnimo od imena, domaći magarac, latinski Equus asinus. Rođak je konja, zebre i kijanga, no nije mali konj, nije neuspjela verzija jahaće životinje. Riječ je o posve drukčijoj životinji s drukčijom poviješću, drukčijim tijelom, drukčijim karakterom i drukčijom sudbinom. Potječe od afričkog divljeg magarca, Equus africanus, onog istog koji je nekoć lutao kamenitim pustinjama sjeverne Afrike, usijanim kanjonima Etiopije i Eritreje. Ne po sočnim livadama, ne po mekim ravnicama, već po kamenju, pijesku i sušenoj zemlji, ondje gdje je voda luksuz, hrana rijetkost, a predator se može pojaviti u svakom trenutku bez mogućnosti bijega. Uokolo litice stijene i kilometri praznine. Ovo je važno shvatiti odmah. Konj se oblikova na otvorenim stepama Euroazije. Njegova je strategija brzina, osjeti opasnost, bježi. Magarac se oblikova u pustinji, na stijenama, na uskim planinskim stazama. Njegova je strategija, zaustavi se i razmisli. Jedan pogrešan korak i padaš u provaliju, ne možeš bježati, ne možeš paničariti. Moraš procijeniti situaciju, donijeti odluku i tek onda djelovati. I eto vaše tvrdoglavosti. Ono što nazivamo tupim inatom zapravo su milijuni godina evolucije koje su magarca naučile jednom pravilu. Ne radi ono u što nisi siguran. Konj će u panici pobjeći od plastične vrećice na cesti. Magarac će pogledat, razmisliti, pomirisati, zaključiti da vrećica nije opasna i mirno nastaviti dalje. Konj će pretrčati klimav most jer ga je jahač natjerao. Magarac će se zaustaviti jer osjeća da se most trese. On nije ni poslušan ni neposlušan, on razmišlja. Godine 2019. Skupina španjolskih znanstvenika pod vodstvom Francisca Javiera Navasa Gonzaleza sa sveučilišta u Kordobi provela je opsežno istraživanje kognitivnih sposobnosti magaraca. Testirali su 300 magaraca andaluzijske pasmin, 78 pastuha i 222 magaric i razvili sustav mjerenja inteligencije analogan ljudskom IQ-ću. Kognitivne su sposobnosti životinja klasificirali u 3 skupine. Stil suočavanja sa stresom, kognitivne procese i samu inteligenciju. Izmjereno je 13 zasebnih kognitivnih parametara. 13 za usporedbu, mnogi standardni testovi inteligencije kod životinja mjere 3 do 5. Rezultati su bili zapanjujući. Varijabilnost kognitivnih sposobnosti kod magaraca pokazala se usporedivom s varijabilnošću inteligencije kod ljudi uz 40 do 50% objašnje genetske varijance. Svoj su rad naslovili Dumb or Smart Asses, glupi ili pametni magarci. Naslov provokativan, odgovor jednoznačan, pametni. Istraživanje je objavljeno u časopisu Journal of Veterinary Behavior. Priznajem, kad sam prvi put pročitao o ovoj studiji, morao sam to provjeriti. Djelovalo je nevjerojatno da je netko ozbiljno razvio IQ test za magarce. No riječ je o stvarnoj znanosti, stvarnim podacima, recenziranom časopisu. Sada o građi tijela. Prosantantarnem teži prosječan standardni magarac teži od 180 do 225 kg, otprilike koliko 2 odrasla čovjeka. Visina u grebenu iznosi od 90 do 137 cm, što je manje od konja, čija je prosječna visina oko 160 cm. No postoje i 3 kategorije veličine: minijaturni najmanji, standardni srednji i mamutski magarci veliki, usporedivi po veličini s konjem.
Unatoč skromnim dimenzijama, magarac je sposoban nositi od 20 do 30% vlastite tjelesne mase. I to dugo, po planinama, po kamenju, po bespuću. Ondje gdje bi konj slomio nogu, magarac mirno prođe i ne posne. Kilogram za kilogram, magarac je snažniji od konja iste veličine. Njegova je mišićna struktura zbijenija i gušća, a crvena krvna zrnca prenose kisik učinkovitije, što mu daje fenomenalnu izdržljivost. Tajna leži i u kopitima. Magareća su kopita fundamentalno drukčije građena od konjskih, uža su uspravnija, s izduženim konkavnim donom. Zamislite razliku između ravne tenisce i planinarske čizme s tvrdim donom. Konj je poput tenisce, kliže po kamenju. Magarac je poput planinarske čizme, drži se svakog izbočenja. Ta kopita nisu stvorena za galop po ravnici, već za penjanje po stijenama i nevjerojatno su izdržljiva, mnogo izdržljivija od konjskih. Konjska su kopita krhkija, lome se pri prerastanju, dok se magareća troše ravnomjerno poput kvalitetne gume. Magarac ima i nižu tjelesnu temperaturu od konja. Normalna temperatura konja iznosi između 37 to i 38 FIVE °C, dok se kod magarca kreće između 36 FIVE i 37 8 °C. To nije slučajno, riječ je o prilagodbi na vrućinu. Magarac može mijenjati svoju tjelesnu temperaturu u rasponu do 6 stupnjeva Celzija tijekom dana. Za čovjeka bi takva amplituda značila ozbiljnu bolest. Za magarca je to normalan mehanizam, nakuplja toplinu tijekom dana umjesto da troši vodu na znojenje i otpušta je noću kada se pustinja hladi. Znanstvenici su otkrili da se ispod magareće kože nalazi poseban sloj potkožnog masnog tkiva koji djeluje kao toplinski izolator, štiteći i od pregrijavanja danju i od pothlađivanja noću kad temperatura u pustinji može pasti za 20 do 30 stupnjeva. Njegova dlaka odbija sunčeve zrake umjesto da ih upija, genijalno inženjerstvo dovedeno do savršenstva tijekom milijuna godina. Uši. Radar i klima uređaj u jednom magareće su uši vjerojatno prva stvar koja upada u oči. Dugačke, pokretljive, izgledaju nesrazmjerno velike. Ljudi im se smiju, crtaju karikature. Magareće uši, sinonim za glupost u desecima jezika. Kralj Mida dobio je magareće uši kao kaznu za loš ukus, no da je Mida znao kakav je to instrument, bio bi ponosan. Magareće su uši istovremeno radar i klima uređaj, dvije funkcije u jednom organu. Krenimo od klima uređaja. Ispod tanke kože ušiju nalazi se gusta mreža kapilara sitnih krvnih žila. Kad je magarcu vruće, krv navire u uši procesom koji se zove vazodilatacija. Vruća krv teče kroz tanku kožu, otpušta toplinu u okolni zrak i vraća se u tijelo već ohlađena. Što su uši veće, veća i površina za izmjenu topline. Radi na istom principu kao radijator u vašem stanu, samo što je magarac to izmislio milijunima godina prije inženjera. Isti mehanizam koriste fenek, pustinska lisica s ogromnim ušima, američki zec, kalifornijski i afrički slon. Velike uši u vrućoj klimi nisu ukras, one su sustav preživljavanja. Zato azijski slon koji živi u hladnijoj i vlažnoj klimi ima manje uši od afričkog slona koji nastanjuje vrelu savanu. Ista logika. Magarac ima duže uši od konja jer se razvio u pustinji, dok se konj razvio na umjerenim stepama. Sada radar. Svako se magareće uho može okretati neovisno od drugom, za 180 stupnjeva. Zamislite dva parabolična mikrofona, svaki se pomiče samostalno, hvatajući zvuk iz različitih smjerova. Magarac istovremeno jednim uhom sluša što se događa sprijeda, a drugim što se događa straga i pritom stoji potpuno nepomično, ne pomičući glavu, ne okrećući se. Jednostavno stoji i sluša svijet oko sebe. Njegove uši mogu uhvatiti zvukove niske frekvencije, nedostupne ljudskom sluhu. To znači da čuje predatora koji se približava mnogo prije nego što se ovaj pojavi na horizontu. Čuje korake, šuštanje, disanje. U pravim uvjetima, otvoreni prostor, tiha noć, magarac može uhvatiti zvuk s udaljenosti od nekoliko kilometara. To ga čini jednim od najboljih živih alarmnih sustava u životinjskom svijetu. Magarac raspolaže sa 7 različitih vrsta glasanja. 7 ne jednim jedinim njakanjem, već čitavim sustavom zvukova. Od tihog mumljanja do prodornog krika. Svaki zvuk ima svoje značenje. Upozorenje, pozdrav, poziv, molba, alarm, uzbuđenje, iritacija. I svaki magarac ima jedinstven glas, poput otiska prsta, drugega magarce prepoznaju po glasu i na velikoj udaljenosti. Mali magarčići uče njakati postupno. Njihovi prvi pokušaji zvuče promuklo i nesigurno, poput tinejdžera kojem se mijenja glas. Odrastao njak oblikuje se s vremenom.
Kad magarac zanjače, a to je doistanjak, ne blejanje, ne rezanje, glasnoća može doseći od 85 do 110 decibela. 110 decibela je razina automobilske trube ili rock koncerta u prvom redu. Za usporedbu, običan razgovor iznosi 60 decibela, radna prilika rublja oko 70. Magareći krik fizički boli ljudsko uho ako stojite pored, a čuje se na udaljenosti do 5 km. To je otprilike 50 nogometnih igrališta poredanih u nizu. Ono što je mene osobno najviše iznenadilo. Magarac po frekvencijskom rasponu krika pogađa točno zonu od 500 do 2000 Hz. Ljudski glas kod muškaraca kreće se od 85 do 255 Hz. Magarac vrišti u višem registru i to nije slučajno. Raspon od 500 do 2000 Hz optimalan je za širenje zvuka na otvorenom prostoru. Ispod 500 Hz zvuk se prebrzo raspršuje, iznad 2000 Hz apsorbira se. Magarac vrišti upravo na frekvenciji koja se najdalje čuje, evolucijska preciznost dovedena do savršenstva. Recite iskreno, jeste li znali da magarac ima 7 različitih vrsta glasovnih signala, da svaki magarac zvuči jedinstveno? Napišite u komentare je li ova informacija bila iznenađenje za vas. Pamćenje kao u magarca navikli smo govoriti pamćenje kao u slona. Možda je vrijeme da počnemo govoriti pamćenje kao u magarca. Magarci, da počnemo govoriti pamća dugoročno pamćenje. Sposobni su prepoznati mjesta, ljude i druge magarce s kojima su bili u kontaktu i prije 25 godina. 25 godina nije metafora, nije pretjerivanje. Riječ je o zapažanju potvrđenom mnogim neovisnim slučajevima diljem svijeta. 25 godina je pola ljudskog života. To znači da će vas magarac kojeg ste kao dijete hranili iz ruke prepoznati kad mu se kao sjedi odrasli čovjek. Vratite. Prepoznat će vas, prići će vam i možda će vam nasloniti njušku na rame. U utočištu Safe Haven for Donkeys u Izraelu, gdje boravi oko 200 magaraca, direktor Tim Watts svjedočio je događaju koji je postao legenda među onima koji rade s ovim životinjama. Bivši vlasnik došao je posjetiti magarca kojeg nije vidio mnogo godina. Kad je čovjek prišao ograđenom prostoru, magarac je zanjačio, a zatim krenuo prema njemu. Nije potrčao, magarci rijetko trče. Krenuo je polako, sigurno i utisnuo njušku u njegove dlanove. Watts je taj trenutak opisao ovako. Promatrati magarca kako prepoznaje čovjeka kojeg je volio, to je nešto nevjerojatno. Ovo pamćenje ne funkcionira samo za prepoznavanje lica. Magarci pamte staze. Sjećaju se puteva kojima su hodali prije mnogo godina, sjećaju se gdje je bio izvor vode, gdje je bio opasan odron, gdje je rasla trava. Njihovo prostorno pamćenje funkcionira poput ugrađenog GPS-a s mogućnošću trajnog spremanja ruta. Na desetljeća. Kad magarac dospije na nepoznato mjesto, ne paničari. Počinje sustavno istraživati teren. Traži vodu, traži zaklon, traži sigurnu putanju. Isprobava različite rute, procjenjuje ih. To nije čisti instinkt, to je strategija, svjesna strategija ponašanja utemeljena na iskustvu i analizi. Magarci se mogu naučiti novim zadacima, no uče drukčije od konja. Konja se može požuriti, poslušat će. Magarac neće poslušati. No ako mu zadatak objasnite putem pozitivnog potkrepljenja, nagradom, mazi, poslasticom, zapamtit će ga zauvijek. Doslovno jedna sesija učenja i vještina se učvršćuje na godine. Zna naučiti otvoriti kapiju, kopitom udariti u zasu, njuškom gurniti rezu, pomičati predmete. Ne zato što je godinama dresiran, već zato što je promatrao i shvatio. No postoji i druga strana medalje. Magarac jednako dobro pamti i ono loše. Ako ga se udarilo, pamtit će zauvijek. Ako ga se prestrašilo, pamtit će zauvijek. Ako mu se naudilo, pamtit će zauvijek. I potom će izbjegavati situaciju, čovjeka, mjesto, sve što je povezano s lošim iskustvom. Veterinari znaju, ako je magarac jednom bio grubo liječen, pri sljedećem posjetu može postati potpuno neupravljiv. Ne zato što je agresivan, nego zato što pamti bol i ne želi je ponoviti. To nije zloća, to je isti onaj samoodržavajući mehanizam usavršavan tisućljećima preživljavanja u pustinji. Jedna pogreška može koštati života, zato pamti sve, dobro i loše, zauvijek. Iskreno, kad sam to saznao, dugo sam sjedio i razmišljao. Nazivamo magarce glupima i tvrdoglavima, a oni jednostavno nisu spremni preuzeti besmislen rizik. Pamte i donose odluku. To nije tupost, to je oprezna, proračunata inteligencija. Duboko društvena bića ovdje počinje nešto doista neočekivano. Magarci su duboko društvena bića. Ne stoje jednostavno jedan pored drugoga u ogradi, stvaraju parne veze.
Slično se govori o nerastavljivim papigama ili monogamnim primatima. No znanstvenici iz najvećeg svjetskog utočišta za magarce, The Donkey Sanctuary u Sidmoutu u Velikoj Britaniji, dokazali su da magarci rade upravo isto. Parna veza kod magaraca znači da dva konkretna magarca biraju jedno drugo. Ne zbog srodstva, ne zbog spola. Jednostavno dva magarca žele biti zajedno. Pasu se jedan uz drugoga, doslovno bok uz bok, često se dodirujući. Stoje zajedno, dodiruju se njuškama, međusobno se grebu po vratu. Ako se jedan odvede, drugi postaje uznemiren, teško diše, udara kopitom o tlo, kruži po gradi. Hannah Breyer, voditeljica odjela za dobrobit životinja u The Donkey Sanctuary, opisuje to ovako. Povezani se magarci pasu jedan uz drugoga i neprestano se dodiruju njuškama. Ako jednoga odvedete, drugi će poći za njim. Ako ih razdvojite, počinju teško disati i udarati kopitima. Godin 2013 objavljena je studija u časopisu Applied Animal Behavior Science koja je to znanstveno potvrdila. Znanstvenici su promatrali 55 nesrodnih magaraca, 38 kastriranih mužjaka i 15 ženki u 7 različitih skupina. Proveli su test prepoznavanja partnera u labirintu u obliku slova I. Magarci su dosljedno birali upravo svog prijatelja, ne najbližeg, ne najvećeg, već svog konkretnog, jedinog druga. Rezultati su potvrdili. Magarci ne samo da prepoznaju partnera, već preferiraju biti upravo s njim. To nije stadno ponašanje, to je prijateljstvo. Veza može biti parna, dva magarca ili grupna, trojke i četvorke. A posebno je zanimljivo da vezanost može biti neravnomjerna, jedan magarac snažno vezan uz drugoga, dok se onaj drugi prema njemu ponaša mirnije, sasvim kao kod ljudi. A sada onome što se događa kad ta veza prekine. Kad partner iz para umre, preostala životinja tuguje. Doista, ne metaforički. Magarac prestaje jesti, prestaje se kretati i zatvara se u sebe. Stoji satima na jednom mjestu, ponekad ondje gdje je posljednji put vidio prijatelja, ponekad kraj kapije, kroz koju je drug odveden. Počinje ispuštati duge, niske, otegnut krikove, ne one zvonkenjake na koje smo navikli, već drugčije, tihe, žalobne. Može prestati brinuti o sebi, može leći i ne ustati. Može izgubiti interes za sve, hranu, druge magarce. Šetnje. Istraživači iz The Donkey Sanctuary dokumentirali su slučajeve u kojima je žalovanje trajalo tjednima, pa čak i mjesecima. To nije pretjerivanje osjetljivih volontera, to su podaci prikupljeni promatranjem od strane stručnjaka za ponašanje životinja. I evo najstrašnijeg. Tuga kod magarca može izazvati pravu, fizičku bolest. Naziva se hiperlipemija. Kad magarac doživi snažan stres, primjerice zbog gubitka druga, prestaje jesti. A organizam magarca građen je tako da tijekom gladovanja počinje hitno mobilizirati masne rezerve. Mast se u ogromnim količinama izbacuje u krv. Džetra ne stiže s obradom. Krv doslovno gusti od masti. Počinje zatajenje više organa. Magarac umire od tuge doslovno fizički klinički. Sjećam se kad sam prvi put pročitao o tome, činilo mi se pretjeranim. Ne, riječ je o veterinarskoj činjenici, kliničkoj slici. Hiperlipemija izazvana stresom nakon gubitka druga jedan je od stvarnih uzroka smrti magaraca u utočištima i na farmama. Zato se u The Donkey Sanctuary strogo pridržavaju jednog pravila. Kad jedan magarac iz para umre, njegovo se tijelo ostavlja u ogradi. Da, zvuči surovo, no to je nužno. Preostali magarac prilazi, stoji pored, njuši tijelo, oprašta se. To smanjuje stres. Daje magarcu priliku da shvati što se dogodilo, umjesto kod kruži u neizvjesnosti, ne znajući kamo je prijatelj nestao. Kad magarac izgubi interes za tijelo i ode, to znači da je prihvatio gubitak. Tek se tada tijelo odnosi i tek se tada magarcu postupno počinje predstavljati novi potencijalni drug. Kad je magarac po imenu Ashley u siječnju 2024 godine trebao operaciju oka, njegov je parni drug Christian putovao s njim u specijaliziranu veterinarsku bolnicu. Zajedno, jer bi njihovo razdvajanje oboje izložilo stresu koji bi mogao završiti bolešću. Ashley i Christian bili su nerazdvojni više od 6 godina. Zajedno su se pasli, zajedno igrali, zajedno spavali. Za njih razdvajanje nije emocionalni hir, nego medicinski rizik. Medicinski rizik to nije sentimentalnost, to je protokol. Evo pitanja za vas, jeste li znali da magarci stvaraju toliko duboku vezanost da mogu doslovno umrijeti od čežnje za prijateljem? Napišite u komentarima je li ovo za vas bilo otkriće. Čuvar stada asada o ulozi koju većina ljudi ni ne sluti. U Teksasu, Australiji, Kanadi, diljem Afrike magarac radi kao čuvar.
Ne pas čuvar, ne pastir magarac. Jedna životinja na stado ovaca ili koza i predatori se povlače. Kako to funkcionira? Magarac je teritorijalna životinja, to je ključna razlika u odnosu na konja. Konj će, ugledavši predatora, pobjeći. Magarac neće. Magarac će stati između stada i prijetnje. Ne štiti ovce iz plemenitosti, štiti svoj teritorij, a ovce su dio tog teritorija. To je njegovo stado, njegova obitelj. Kad magarac osjeti opasnost, a osjeti je ranije od bilo koje druge životinje u stadu, zahvaljujući svojim ušima i vidu, čini nekoliko stvari. Prvo, ispušta prodoran krik, alarmni signal čujan kilometrima. Drugo, okreće se licem prema prijetnji. Treće, spušta glavu poput bika prije napada. Četvrto, napada. Da, magarac napada predatora. Udara. Kopitima prema njima svaki udarac nosi silu sposobnu slomiti rebra i kralježnicu. Grize magareće su čeljusti snažnije od konjskih, a ugriz može izazvati ozbiljnu ranu. Progoni ga, ne brzo, ali ustrajno, izgurujući predatora sa svog teritorija. Ministarstvo poljoprivrede pokrajine Ontario u Kanadi izdalo je službene preporuke o korištenju magaraca kao čuvarskih životinja za stada ovaca. Odjel za poljoprivredu Teksasa potvrđuje njihovu učinkovitost protiv kojota, lisica i risova. Mnogi farmeri u Teksasu preferiraju magarce pred psima zbog niskih troškova održavanja i kompatibilnosti s drugim metodama zaštite. Jedno sveučilište u Novoj Engleskoj uvelo je magarca čuvara u svoje nastavno stado i od tada nije izgubilo nijednu životinju. Kad se rezultat pokazao tako dobrim, uprava je dovela i drugog magarca. Iskusni vlasnici upozoravaju: ne pokušavajte zaustaviti magarca u napadu i ne prilazite mu odmah nakon napada, dajte mu vremena da se smiri. Magarac u modu obrane teritorija nije onaj nježni ljubimac kojeg mazite iza uha, to je borac. No postoje i ograničenja. Magarac se nosi s pojedinačnim predatorom, kojotom, poludivljim psom, lisicom, risom. Protiv čopora vukova, medvjeda ili pume bespomoćan je. Jedan magarac nije vojska, no u onim krajevima gdje su glavna prijetnja pojedinačni predatori srednje veličine, magarac je učinkovitiji od psa čuvara i jeftiniji, jede istu travu kao i njegovi štićenici, tiš je, ne laje noću poput psa i jednostavniji je za održavanje. Nije ga potrebno posebno dresirati, teritorijalni instinkt obavlja sve sam. Ovo me se dojmilo. Životinja koju smatramo bespomoćnom i pasivnom u stvarnosti je borac, tihi čuvar koji stoji između stada i smrti i ne popušta. Povijest zajednička s čovjekom. Razgovarajmo o povijesti, jer povijest magarca u biti je povijest nas sami. Dugo su se znanstvenici sporili gdje i kada je magarac udomaćen. Odgovor je stigao 2022 godine. Međunarodni tim znanstvenika pod vodstvom Evelyn Todd sa sveučilišta Paul Sabatier u Toulouseu dešifrirao je genom 238 magaraca, 207 suvremeni i 31 drevnog. Rezultat, samo jedan jedini događaj udomaćenja. Jedan. Ne dva, ne tri. Dogodio se u istočnoj Africi, vjerojatno na području roga Afrike, oko 5000 godina prije nove ere, dakle prije 7000 godina. Istraživanje je objavljeno u časopisu Science. Razmislite o tome, 7000 godina. Konj je udomaćen kasnije, prije oko 500 godina. Magarac je stariji. Magarac je postao naš pratitelj prije konja, prije deve, jedan od prvih među svim teretnim životinjama. A što se dogodilo potom? Udomaćeni su magarci krenuli na sjever i zapad, u Egipat, u Sudan. Prije 5000 godina udomaćivanje je bilo u punom zamahu. Najstariji magarci prodavani su na sjever i zapad. Unutar 2500 godina od udomaćenja magarci su se proširili diljem Europe i Azije, gdje su stvorili genetski različite regionalne populacije. Zašto je ljudima uopće trebao magarac? Odgovor je jednostavan i dubok. Kad je Sahara počela presušivati, a to se događalo upravo prije 5 do 7000 godina, pastiri sjeverne Afrike morali su se seliti, tjerati stada, voziti vodu, nositi zalihe. I magarac se pokazao idealnim rješenjem. Pije manje od konja, jede manje od konja, nosi više u odnosu na svoju masu nego konj. Ide onamo kamo konj ne prolazi i ne paničari kad je uokolo pustinja, kamenje i ništa više. Ne preživa poput krave ili deve, što znači da može ići bez zaustavljanja, ne gubeći sate na probavu hrane. Za nomade je to bilo ključno. Magarac je izgradio trgovačke putove starog istoka, put svile bez magaraca i mula bio bi nemoguć. Stari Egipat. U doba 4. dinastije, oko 2600 godine prije nove ere, bogati su Egipćani posjedovali tisuće magaraca. Tisuće.
Magarci su orali zemlju, magarci su nosili žito, magarci su okretali mlinsko kamenje, magarci su dovozili kamen za gradnju. Upravo su magarci, mnogo prije konja, postali pokretačem koji je omogućio egipatskoj civilizaciji da raste i širi se. U Abidosu, jednom od najstarijih svetih gradova Egipta, arheolozi su pronašli grobnicu s 10 magarećih kostura starih oko 5000 godina u sklopu grobnog kompleksa ranog faraona. Magarce su pokapali uz vladara kao vrijednost, kao dio njegova svijeta koji ga je trebao pratiti u zagrobni život. Znanstvenici sa sveučilišta Washington u Louisu proučili su te kosture i otkrili da su proporcijama kostiju zauzimali srednji položaj između divljih i potpuno udomaćenih magaraca. Udomaćenje tada još nije bilo dovršeno. Ljudi su sa svojim vladarima pokapali životinje koje su tek počinjali pripitomljavati, toliko su bile važne. Rimljani su otišli i korak dalje. Na arheološkom nalazištu u sjeveroistočnoj Francuskoj, koja je bila rimska vila između 200 i 500 godine nove ere, otkriven je centar za uzgoj magaraca. 9 drevnih genoma s tog mjesta pokazalo je da su Rimljani križali afričke magarce s europskima, stvarajući golema grla visine do 155 cm, 25 cm viša od prosječnog magarca. To je poput razlike između čovjeka prosječne visine i košarkaša. Rimljani su namjerno uzgajali super magarce za svoju vojsku i trgovinu. Genetički inženjering star 2000 godina, bez laboratorija, bez mikroskopa, samo na temelju čistog iskustva i promatranja. Magarac je životinja koja je pomogla stvoriti civilizaciju. Ne pas, ne mačka, ne konj. Magarac je bio prvo prijevozno sredstvo, prvi pogonski stroj, prvi kamion. Omogućio je ljudima kretanje kroz krajolike kroz koje bez njega ne bi mogli proći. Nomadima je dao pokretljivost, poljoprivrednicima snagu, trgovcima ceste. A mi smo mu se odužili tako što smo njegovo ime učinili sinonimom gluposti u hrvatskom, engleskom, poljskom, arapskom, španjolskom. Na svakom kontinentu po kojem hoda magarac, njegovo je ime uvreda. 7000 godina vjerne službe, a u zahvalu jedna od najuvredljivih riječi u rječniku. A sada se zaustavite na trenutak. Ako ste ikada vidjeli živog magarca na selu, u zoološkom vrtu, na farmi, negdje na putovanju, napišite u komentare. Recite kakav vam se učinio glup, sladak, tvrdoglav ili možda nešto više. Križ na leđima. Većina magaraca ima na leđima tamnu prugu koja se pruža duž kralježnice od grive do repa, te još jednu popšnu prugu preko plečki. Zajedno tvore križ. Najbolje je vidljiv kod magaraca svjetlje boje, sivih, plavkastih. Kod tamnih je gotovo nevidljiv. S genetičkog gledišta riječ je o takozvanim primitivnim oznakama, primitive markings. Leđna i ramena pruga povezane su s genom dun bojenja, istim onim divljim tipom obojenja koji su imali preci svih kopitara. Slične pruge imaju prževalskivi konji, kijangi, zebre, s time da ih zebre imaju znatno više. Znanstvenici pretpostavljaju da su te oznake nekoć pomagale u kamuflaži, siluajući siluetu životinje na pozadini kamenite pustinje i čineći je manje uočljivom predatoru. No legende dakako govore drukčije. U kršćanskoj se tradiciji vjeruje da se križ na magarećim leđima pojavio kad je magarac nosio Isusa u Jeruzalem na cvjetnicu. Potom je, prema legendi, taj isti magarac došao na Golgotu i stajao postrance, okrenut od nesnosnog prizora. Sjena križa pala mu je na leđa i ostala zauvijek. Postoji druga verzija da je magarac zamolio Boga za dopuštenje da nosi križ umjesto Isusa i da mu je kao nagrada za vjernost križ zauvijek ostao na leđima. Genetika i legenda, znanost i vjera magarcu uspijeva postojati u oba svijeta istovremeno. I obje priče, svaka na svoj način, govore o istome. Ova životinja zaslužuje poštovanje. Mlijeko vrijedno zlata ad sada mlijeko. Magareće mlijeko jedan je od najneobičnijih i najskupljih proizvoda na svijetu. Stari su ljudi to znali davno prije nas. Hipokrat, otac zapadne medicine, opisivao je njegova ljekovita svojstva još u 5. stoljeću prije nove ere, preporučujući ga kod groznice, rana i kožnih bolesti. Plinije stariji u one. Stoljeću nove ere pisao je o njemu kao o sredstvu za zdravlje kože, a Kleopatra se, prema legendi, kupala u magarećem mlijeku radi očuvanja ljepote. Neki izvori tvrde da su za njezine kupke držali 700 magarica. Tu verziju znanstvenici osporavaju, jer izravni starodrevni egipatski dokazi nisu sačuvani. No mliječne su kupke bile poznate u antičkom svijetu, a magareće je mlijeko bilo cijenjeno među elitama.
Povjesničari ne isključuju da u legendi postoji zrno istine. I evo zašto. Magareće mlijeko doista sadrži mliječnu kiselinu, prirodni alfa-hidroksi kiselinski eksfolijant koji se koristi u suvremenim kemijskim peeling tretmanima, plus vitamine A, D, C, E, bjelančevin, masne kiseline i laktoferin, tvar sa snažnim protupalnim svojstvima. Talijanska su dermatološka istraživanja potvrdila njegovu podnošljivost kod pacijenata sa atopijskim dermatitisom. Danas je magareće mlijeko ponovno u modi. Koristi se u kozmetici, u hrani za dojenčad. Po sastavu je bliže majčinom mlijeku nego kravljem. I nevjerojatno je skupo, jer magarica daje od 1 do 1,5 litra dnevno. Za usporedbu, krava daje od 20 do 30 litara, razlika je i do 20-struka. Svaki je litar magarećeg mlijeka gotovo doslovno na vagi zlata. Kopači bunara u pustinji A sada činjenica koju sam vam obećao na početku videa. Godine 2021 u časopisu Science, jednom od najuglednijih znanstvenih časopisa na svijetu, objavljen je članak koji je preokrenuo dotadašnje shvaćanje znanstvenika o ulozi magaraca u ekosustavima. Erik Lundgren, terenski ekolog sa sveučilišta u Orhusu u Danskoj, i njegov su tim 3 godine promatrali divlje magarce i konje u Sonorskoj pustinji na jugozapadu Sjedinjenih država. Otkrili su sljedeće. Kad površinska voda u pustinji presuši, magarci počinju kopati kopitima. Kopaju rupe u suhim riječnim koritima, duboke i do 2 metra. 2 metra je visina visokog čovjeka. Magarac kopitima iskopa bunar dubok koliko je čovjek visok i dopire do podzemne vode. No to nije sve. Ti se bunari pretvaraju u oaze. Znanstvenici su postavili fotozamke kraj magarećih bunara i zabilježili 57 različitih vrsta kralježnjaka koji su dolazili piti iz njih. 57 vrsta, jeleni, risovi, jazavci, crni medvjedi, sove, čvorci, glodavci, žabe krastače, čitav zoološki vrt koji preživljava zahvaljujući tome što je magarac iskopao rupu. Štoviše, u napuštenim su magarećim bunarima istraživači otkrili proklijale vrbe i topole. Ključna stabla za pustinske ekosustave, čije se populacije smanjuju. Magareći bunari nisu samo pojilišta, oni su i rasadnici šume. Lundgren i njegov su tim izračunali. U razdobljima suše magareći su bunari povećavali dostupnost vode na terenu za više od 30%, a u najtoplijim razdobljima i do 14-50%. Udaljenost između izvora vode smanjivala se za 65%, a u najkritičnijim razdobljima čak i za 99%. Magareći su bunari ponekad bili jedini izvor vode kilometrima uokolo. Michael Bogan, vodeni ekolog sa sveučilišta Arizona, primijetio je: impresivno je što su istraživači uspjeli kvantitativno izmjeriti koliko vode magarci zapravo iznose na površinu i kako se ona raspoređuje po krajoliku. Clive Jones, ekolog sa instituta Cary, komentirao je istraživanje izravno. Jednoznačno pokazuje da magarci mogu mijenjati ekosustave na način koji koristi drugim vrstama. Kad je Lundgren prvi put primijetio to ponašanje 2014 godine, ni sam nije vjerovao. Pretražio je znanstvenu literaturu i nije pronašao ništa, nijednu objavu o tome da magarci kopaju bunare. Nitko to nije istraživao, nitko opisao. Ponašanje koje očito postoji tisućama godina, a nijednog znanstvenog rada o njemu. To ne govori ništa o magarcu, to govori o nama, o tome koliko se malo zanimamo za biće koje hoda uz nas već 7 tisućljeća. Znanstvenici su magarce svrstali u isti red s dabrovima. Dabrovi grade brane i stvaraju vodene rezervoare. Magarci kopaju bunare i stvaraju oaze. Oboje su inženjeri ekosustava, ključne vrste, keystone species, o kojima ovisi život desetaka drugih vrsta. Priznajem, ovo je za mene bilo jedno od najsnažnijih otkrića. Magarac nije samo potrošač, on je stvaratelj. Ne uzima samo od prirode, već stvara resurse za druge. Kopa vodu za one koji sami kopati ne znaju. Otvara izvore života u mrtvoj pustinji. Bol u tišini postoji još jedan razlog zašto magarce toliko krivo razumijemo. Oni skrivaju bol. Konj, kad ga boli, to otvoreno pokazuje, šepa, stenje, odbija se kretati. Magarac ne. Magarac se razvio kao pustinska životinja, gdje je pokazivanje slabosti poziv predatoru. Zato magarac šuti kad mu je loše, stoji kad ga bole noge, jede kad mu je muka, hoda kad je ozlijeđen. Njegov stoičizam nije nedostatak osjećaja. To je maskiranje, strategija preživljavanja koja je u divljini spašavala živote, a u svijetu ljudi ubija. Jer vlasnik ne primijeti da je magarac bolestan dok bolest ne ode predaleko. Upravo je zbog toga dugo postojalo strašno uvjerenje da magarci ne osjećaju bol tako snažno kao konji,
da navodno imaju viši prag boli. To nije istina. Magarci osjećaju bol posve jednako, samo je bolje skrivaju. Godin 2020 skupina je znanstvenika razvila poseban alat, skalu grimase magarca, Donkey Grimate Scale. Identificirali su ten parametara mimike koji se mijenjaju kad magarac osjeća bol. Stisnute uši, povučene uši, vidljiva bjeločnica, staklast pogled, suženo područje oko očne duplje, zaokruženost očiju, napetost nosnica, suženost očiju, napetost njuške i nenormalno držanje tijela. 10 pokazatelja, od kojih je svaki nevidljiv neiskusnom oku. 10 signala koji vrište o boli na jeziku koji tisućljećima nismo htjeli naučiti. Ova studija nije hir, to je pokušaj spašavanja života, jer magarci diljem svijeta pate u tišini i umiru u tišini jer ne znamo čitati njihova lica. Veterinari posebno upozoravaju, nikad ne primjenjujte stezaljku na uho kod magaraca. Ono što je prihvatljivo kod konja, kod magarca je izvor ozbiljne boli. Magareće uho nije samo slušni organ, to je složen instrument prožet živčanim završecima. Stisnuti ga isto je kao čovjeku stisnuti prste u škripac. Magarac zna žvakati od 14 do 18 sati dnevno. To nije proždrljivost, to je prilagodba na oskudnu pustinsku hranu. Ako se magarcu uskrati mogućnost žvakanja, počet će glodati ograde, boksove, sve do čega dosegne. Ne iz zloće, nego zato što njegov organizam zahtijeva neprekidno kretanje čeljusti. Pritom magarac apsorbira i do 95% pojedene hrane, fantastičan rezultat za biljojeda. Krava tu nema što reći. Magarac jede grubu suhu, malo hranjivu vegetaciju od koje bi se konj okrenuo i iz nje izvlači maksimum. Njegov je probavni sustav biološki reaktor dotjeran tijekom milijuna godina života u uvjetima nestašice. Upravo zato magarca ne smijemo hraniti kao konja, bogate iz paše i kalorična krmiva vode do pretilosti i metaboličkih bolesti. Katastrofa koju rijetko spominjemo. A sada o nečemu, o čemu malo tko govori i o čemu je bolno govoriti. Prema podacima Organizacije Ujedinjenih naroda za hranu i poljoprivredu, na planetu danas živi između 44 i 53 milijuna magaraca. 99% njih u zemljama niskih i srednjih prihoda. Etiopija predvodi s više od 9 milijuna, slijede Sudan, Pakistan, Čad. Magarci mogu biti bijeli, crni, smeđi, sivi, čak i ružičasti, jednobojni ili šareni. Njihova raznolikost zapanjuje, ali je ugrožena. Magarci ostaju glavno prijevozno sredstvo za 500 milijuna ljudi. 500 milijuna, to je više od cijelog stanovništva Europske unije. Za te ljude magarac nije kućni ljubimac, nije egzotika. To je mogućnost da se donese voda sa zdenca, odveze u rod na tržnicu, dijete odvede u školu, do bolnice. Za žene u ruralnim područjima Afrike i Azije magarac je doslovno razlika između života i puke opstojnosti. I tu počinje katastrofa. Zove se eđao. Eđao je proizvod tradicionalne kineske medicine, želatina dobivena iz magarećih koža dugotrajnim kuhanjem. Pripisuju mu se ljekovita i podmlađujuća svojstva. Potražnja za eđaom u Kini raste, proizvodnja je porasla za otprilike 160% u posljednjih 5 godina. Prema podacima organizacije The Donkey Sanctuary i Svjetskog veterinarskog udruženja, industrija eđija treba između 4,8 i 6 milijuna magarećih koža godišnje. Taj se broj ne može shvatiti dok se ne razumije sljedeće. Magarce nije moguće uzgajati industrijski, poput kokoši ili svinja. Magarica nosi mladunče od 11 do 14 mjeseci, gotovo koliko i čovjek, i redovito rađa samo jedno mladunče godišnje. To je biološki zastoj. Populacija se magaraca fizički ne može obnavljati brzinom kojom se ubijaju. Nijedna farma, nijedno gospodarstvo ne može proizvoditi magarce industrijskim tempom. To nisu kokoši koje nesu jaje svaki dan, nisu svinje koje donesu i poten praščića. Rezultat? Kineska je populacija magaraca kolabirala za 76% od 1992 godine, bilo ih je 11 milijuna, ostalo je manje od 2. Kad su kineski magarci nestali, trgovci su se okrenuli ostatku svijeta. Od 2007 godine populacija magaraca pala je za 28 u Brazilu, 37 u Botswani, 53 u Kirgistanu. Magarce kradu obiteljima noću, kolju u ilegalnim klaonicama bez sanitarnih normi i kontrole. Prevoze ih u zastrašujućim uvjetima, bez vode, bez hrane, natrpane u kamione po nekoliko desetaka grla. Mnogi ugibaju putem. Bređe magarice, mladunčad, bolesne životinje nikoga ne štede. Obitelji se probude ujutro i otkriju da im je magarac, njihov prijevoz, njihov pomoćnik nestao, ubijen, oderan.
Iskreno, ovo zvuči gotovo nevjerojatno. Morao sam to nekoliko puta provjeriti. No riječ je o podacima Svjetskog veterinarskog udruženja, izvještajima organizacije The Donkey Sanctuary, članku u časopisu Science. Godin 2019. The Donkey Sanctuary upozorio je: ovim tempom klanja svjetska bi se populacija magaraca mogla prepoloviti u samo 5 godina. Polovica svih magaraca na zemlji u 5 godina. Od 2015 godine Uganda, Tanzanija, Botswana, Niger, Burkina Faso, Mali, Senegal, Nigerija, a 2022. I Brazil zabranili su izvoz magaraca u Kinu. No crno tržište i dalje djeluje, ilegalna trgovina i dalje cvjeta. I ima još nešto. Sjećate se divljeg afričkog magarca, pretka svih domaćih magaraca, Equus africanus. U divljini ih je ostalo manje od 600 jedinki. 600 na cijelom planetu. Nastanjuje Eritreju i Etiopiju. Nubijski podvrsta vjerojatno je već izumrla, posljednji je put viđena u planinama iznad Crvenog mora u Sudanu krajem 20. stoljeća. Glavne su prijetnje konkurencija s domaćom stokom oko pašnjaka, lov radi mesa i primjene u narodnoj medicini, te križanje s podivljalim domaćim magarcima koje razrijeđuje divlji genotip. Gubimo pretka, gubimo izvor. Živo biće od kojeg smo nekoć stvorili svog vjernog pratitelja nestaje, a mi od njegovih potomaka kuhamo želatinu. Ovo je, priznajem, za mene bilo najteže otkriće tijekom cijelog rada na ovom videu. Magarci koji liječe ljude obećao sam da se neću moći zaustaviti i tako je i bilo. Jer postoji još jedna strana magarca o kojoj se ne smije šutjeti. Magarci liječe ljude. Ne samo mlijekom, iako i njime. Magarci liječe svojom prisutnošću. Onoterapija, od latinskog onos, magarac, pravac je terapije u sudjelovanje životinja u kojem magarci imaju ulogu kod terapeuta za osobe s psihičkim, emocionalnim i tjelesnim poteškoćama. Godin 2023 talijanski su znanstvenici iz Neurološkog centra IRCCS u Messini objavili istraživanje. Djeca s disleksijom i drugim teškoćama u učenju, koja su prošla program onoterapije, pokazala su znatno poboljšanje samopoštovanja u usporedbi sa skupinom koja je primala isključivo standardnu neuropsihološku terapiju. 16 pacijenata, 2 skupine, jedna s magarcima, druga bez. Skupina s magarcima postigla je bolje rezultate. Zašto baš magarci? Jer su idealni terapeuti. Ne skaču uokolo poput pasa, ne plaše veličinom poput konja. Spori su, topli, strpljivi. Ne nameću se, ne zahtijevaju. Jednostavno stoje pored i čekaju. A dijete koje se boji svijeta, koje ne vjeruje odraslima, koje ne zna pronaći riječi, prilazi magarcu, stavlja dlan na njegovu njušku i nešto se u njemu počinje mijenjati. Istraživači ističu da se djeca u kontaktu s magarcima više oslanjaju na fizičke, neverbalne načine izražavanja nego na riječi. Magarac आकर्षक कंटेंट में बदलें और शेयर करें. Sustavni pregled ne uspijeva prijeći na drugi način. Sustavni pregledi objavljeni 2025 godine potvrđuju. Onoterapija pomaže poboljšati emocionalnu regulaciju, komunikaciju, socijalnu interakciju i samopoštovanje kod djece s razvojnim teškoćama. Kod odraslih se primjećuje poboljšanje samostalnosti, motoričke koordinacije i društvene uključenosti. Točni podaci o veličini učinka za sada je teško dobiti, istraživanja su malena, metodologije se razlikuju. Standardiziranih protokola još nema, no smjer je jedan od najobećavajućih u terapiji uz sudjelovanje životinja. Konji i magarci pokazuju visoku razinu emocionalne inteligencije. Sposobni su osjetiti emocionalno stanje čovjeka bez riječi, ne kroz naredbe, ne kroz geste, već kroz nešto što još u potpunosti ne razumijemo. Možda kroz miris hormona stresa, možda kroz mikropokrete tijela, no magarac osjeti kad je čovjeku loše i prilazi bliže. Ne zato što je za to dresiran, nego zato što je takav. Magarac liječi u tišini, strpljivo, bez diploma i recepata, jednostavno stojeći uz onoga kome je potrebna tišina i toplina. Mula, nasljednik najboljeg od oboje, poseban dio priče o magarcu čini mula, križanac magarca i kobile, životinja koja nasljeđuje najbolje od oba roditelja, snagu i izdržljivost magarca, visinu i brzinu konja. Kopita mule izdržljivija su i uspravnija od konjskih, ali veća od magarećih. Noge su joj snažnije i manje sklone ozljedama. Njezina je otpornost pojačana snagom heteroze, a izdržljivost legendarna. Mula je pritom, u pravilu, neplodna. To je istovremeno tragedija i veličina. Svaka je mula jedinstveno djelo. Ne može se kopirati, ne može se razmnožavati. Može se samo iznova stvoriti, svaki put od nule.
Rimska je vojska koristila mule kao glavno prijevozno sredstvo za opskrbu legija. Bez mula ne bi bilo rimskih cesta, jer ne bi bilo tko voziti kamen za njihovu izgradnju. Američka je vojska koristila mule u oba svjetska rata. Tisuće mula nosile su streljivo, hranu i lijekove planinskim stazama Italije i Burme. U Afganistanu su mule nosile teret planinskim stazama kojima tehnika nije mogla proći. 20. stoljeće, satelitska navigacija, dronovi, a teret po planama i dalje nosi potomak magarca. Evo pitanja za vas, jeste li znali da mula nije pasmina, već hibrid koji se svaki put mora iznova stvoriti, da je svaka mula u povijesti jedinstvena u svojoj vrsti? Napišite u komentarima jeste li to znali. Zaključak 7000 godina. 7000 godina magarac hoda uz čovjeka, ne ispred njega, uz njega, ne umjesto njega, zajedno. Nosio je naš teret, gradio naše ceste, pojio nas mlijekom, štitio naša stada, vozio naše faraone na posljednji put, kopao bunar iz kojih su pili oni koje nikada nećemo upoznati. A mi smo ga učinili simbolom tuposti, glavnom uvredom u mnogim jezicima. Magarac, mula, sinonimi za budalu. Ne razumijemo magarca jer ga mjerimo prema sebi, prema vlastitim mjerilima poslušnosti, brzine, pokornosti. Magarac se ne pokorava slijepo i mi ga zovemo tvrdoglavim. Ne trči i mi ga zovemo lijenim. Ne izvršava naredbe i mi ga zovemo glupim. No on razmišlja, odlučuje, pamti, voli, tuguje, štiti, stvara. Možda to nije krivnja magarca, možda je krivnja naša. U tome što brkamo poslušnost s razumom, brzinu s učinkovitošću, šutnju s prazninom, strpljivost sa slabošću. Magarac šuti, al pamti 25 godina. Magarac šuti, al pamti 25 godina. Magarac stoji, al vidi opasnost koju mi ne primjećujemo. Magarac ne trči jer trčati nema smisla ako ne znaš kamo. Magarac kopa bunare u mrtvoj pustinji i iz tih bunara pije 57 vrsta životinja. Magarac skriva bol, a mi njegovu šutnju tumačimo kao nedostatak osjećaja. Kopa bunare za one koji sami kopati ne znaju. Štiti stada koja se sama ne mogu obraniti. Nosi teret cestama kojima ne prolazi nijedan. Liječi djecu koju liječnici ne mogu izliječiti. Pamti one koji su njega zaboravili. 60 milijuna godina evolucije, 7000 godina udomaćenja, 500 milijuna ljudi koji danas ovise o njemu i 600 divljih predaka koji dalje lutaju planinama Eritreje, posljednji svjedoci onog svijeta iz kojeg je došao do nas. Jednog dana, ako postanemo malo mudri, pogledat ćemo magarca i nećemo vidjeti karikaturu, ni žrtvu, ni oruđe, vidjet ćemo ogledalo. Tiho, strpljivo, prastaro ogledalo koje odražava ono što nama samima toliko očajnički nedostaje. Sposobnost da se zaustavimo, razmislimo i ne počinimo glupost samo zato što svi oko nas trče. Ako vam je informacija bila korisna, bio bi zahvalan na podršci. Ostavite palac gore, pretplatite se na kanal Divlji planet. Sljedeći će vas video sigurno iznenaditi. Vidimo se.